Mještani mjesne zajednice Perkovica uskoro će imati riješen problem vodosnabdijevanja, što će u konačnici značiti da će imati vodu bez redukcije kao što je do sada bio slučaj tokom ljetnih dana. Zahvaljujući aktivnostima koje protekle dvije godine provodi vijeće ove mjesne zajednice, u saradnji sa općinom Lukavac došlo je i do realizacije projekta vodosnabdijevanja, čija je vrijednost oko 20.000 maraka. U toku je prva faza radova na ovom projektu. Urađena je hidrogeološka bušetina kojom je na 77. metru dubine i pronađena voda nešto više od 4 litra u sekundi, 345 kubika vode u toku 24 sata. U ovoj našoj mjesnoj zajednici došlo je do, tako reći, oskudijevanja, ako se tiče vodosnabdijevanja. Što znači da u nekom vremenskom periodu, hajmo reći, znači taj, to je ljetni vremenski period, pa mogu reći komotno od negdje od 5. mjeseca pa do i 9. mjeseca, gdje mi imamo redukcije koje su iz, u vremenu kako vrijeme odlazi, da smo mi sve više i više dobivamo te redukcije, tako da dešavalo se evo, u zadnje dvije godine da i po 3-4 dana nemamo vode, odnosno to su dijelovi da bi se nekako uskladilo da bude što manje redukcije, mi smo to podijelili po zaseocima da bi svi što manje osjetili tu redukciju. I onda smo evo, dugo razmišljali o tom vodosnabdijevanju koje smo uz pomoć evo, opštine evo, na neki način već pokušavamo realizovati. Pošto smo krenuli u taj projekat, znači većim dijelom, mogu reći nemalo sve, uz razumijevanje opštine, oni su nam pomogli oko sredstava koje treba platiti firmi koja je izvodila radove. Tu je bilo razumijevanja, kao i uvijek dosta, znači nemamo nikakvih, ja bih čak poželio da pohvalim sve te službe u opštini Lukavac, koje nama, evo, kao nama i kao svim ostalim mjesnim zajednicama pomogne u realizaciji projekata. Mi smo još prije, još u predizborne kampanje najavili koliko dobijemo povjerenje da ćemo glavni oslonac i sve aktivnosti usmjeriti najviše na vodosnabdijevanje. Tu prije svega mislim na Lukavac grad i prigradska naselja, odnosno onaj dio vodovoda koji je distributer naše komunalno preduzeće i mi smo pokušali na lokalitetu Zagorje Huskiće sa Češkom razvojnom agencijom i Češkom vladom da riješimo pitanje vodosnabdijevanja. Nažalost, rezultati nisu bili dobri. Nismo prekinuli saradnju, imali smo sastanak prije nekoliko dana i dogovoreno je da mi na novoj lokaciji pokušamo da riješimo pitanje vodosnabdijevanja grada Lukavca kao najvažniji strateški prioritet kompletne općinske administracije. Osim grada, tu je još i nekoliko mjesnih zajednica gdje smo jednim dijelom pomogli u rješavanju problema, jednim dijelom smo započeli aktivnosti, ali prije svega mislim na mjesnu zajednicu Poljice, mjesnu zajednicu Babice, evo danas ovdje u Berkovci, nešto aktivnosti je rađeno da je tako, dakle očekuje nas još u nekoliko mjesnih zajednica, dakle to je nešto što smo postavili kao strateški cilj, strateški zadatak, evo na tome radimo. Radove na bušenju hidrogeološke bušotine izvela je firma Geoservis Živinice, sa kojom je nakon provedene procedure kao najpovoljnijeg ponuđača ovih radova vijeće mjesne zajednice Berkovica isklopilo ugovor. Dubina hidrogeološke istražne bušotine je 77 metara. Sa prečnikom bušenja FI 146/125 ugrađene su, filterska konstrukcija je ugrađena u intervalu od 11 metara. U slojevima koji predstavljaju hidrogeološke kolektore. Pumpa je ugrađena na dubini od 55 metara. Trenutno je bunar u fazi realizacije crpljenja. U nekih 48 sati kapacitet crpljenja iznosi od oko 5 litara u sekundi. I koliko će ovo još trajati? Mislim da će trajati još nekih, planira 72 sata, po ugovoru je 48 sati, ali mislim da će još, da bi se uzeli uzorci za ispitivanje analize vode. Ovo je prva faza hidrogeološke istraživanja na području lokaliteta Berkovice, gdje se vrši izvršena hidrogeološka istražna bušotina, gdje je odrađeno, znači bušenje, bušenje ugradnja konstrukcije i odrađeni su oni segmenti koji treba odraditi kod ovakvih poslova
i sad je u fazi, znači, dokazivanje kapaciteta na ovoj hidrogeološkoj istražnoj bušeni. Recite mi, kako teku radovi? Jeste li možda imali od samog početka nekih problema? Što se tiče radova, radovi teku, znači, oni po normalnom, bez ikakvih zastoja i nekakvih nepredviđenih situacija. Uglavnom, ovdje sve proteklo po nekakvim onim pravilima kako to treba i zahtjeva da se ovdje radi na ovom samoj hidrogeološkoj istražnoj bušeni. Naredni korak je, znači, da se izvrši razrada ove hidrogeološke istražne bušetne i da se izvrši dokazivanje kapaciteta na ovom lokalitetu, odnosno na ovoj hidrogeološkoj bušetni. I samim tim sa dokazivanjem kapaciteta, znači se o kojim se količinama radi i sa onim količinama koje se budu dobili, znači da li ova bušetna može zadovoljiti potrebe, znači, ovih mještana, i na osnovu toga postoji mogućnost, znači, na proširenje kapaciteta ako ne može zadovoljiti ova bušotina za potrebe ovih mjesnih zajednici. Kako doznajemo od Džemala Džambića, mještanina ove mjesne zajednice, 1971. godine je ovo mjesto prvi puta dobilo vodu sa ratiša, a nakon toga uslijedila je izgradnja još nekoliko vodovoda, ali isti nisu bili dovoljni kako bi se stanovništvo ovoga naselja snadbilo vodom bez redukcije. Realizaciju ovog projekta vodosnabdjevanja pored Džambića željno iščekuju svi mještani Berkovice. Sad je nama ta voda, što kaže, došla koliko krije na desetku. I sad smo stvarno, ja mislim da ću biti zadovoljni s ovim vodom. Sada, jer imamo i ove druge, sve druge imamo vode. Imamo jedno 5-6 voda u selu. I još ovo dodato kad bude, ja mislim da više neće biti problema za vodu, da nam nedostaje vode. I tako da ćemo riješiti vodu sa, možda, da ne znam, ne mogu riješiti vječno, ali sigurno za jedan duži period. Radovi na pomenutom vodovodu izvode se proteklih 15 dana, a nakon što se isti prevedu kraju, kako ističe predsjednik vijeća mjesne zajednice Berkovica Fahru Dautović, radit će se na projektu za eksploataciju bunara i rješenju problema za rezervoar. Evo, riješili smo jedan problem, sad ćemo imati najveći problem u rezervoar. Naš rezervoar je sad 26 kubika, a struka je izračunala da nama treba rezervoar od 200 kubika vode. Nakon toga ćemo, znači, po prikupljanju te dokumentacije aplicirat ćemo i općini, i kantonu, i federalnom ministarstvu. Probat ćemo, znači, da se povuče dio sredstava koji je potreban za te projekte, za taj veoma važan projekat koji smo mi, evo, hvala Bogu, sve danas puno lakši, zato što smo mi dobili vodu. Nakon ovoga sad razrađivanja bunara, znači, ima vremenski period, jer to je sad sve friško, znači, da ne bi došlo do nekakvih pogrešnih podataka. Znači, mi ćemo pustiti još, evo, pumpe rade neki treći dan već bez prestanka gdje ide ti, znači, kubici su već izloženi gdje nivo stoji, znači, miruje, a mi imamo 4 sekunde na litra. To je jako bitno. I sad nakon toga, kad se taj bunar razradi, kad se iščisti, kad se sve to, onda ćemo gledati da to, znači, onda uzmemo analizu vode, da vidimo hemijski sastav koji nam je jako bitan. Bitan nam je i bakteriološki i hemijski, ali hemijski nam je bitniji zbog toga što se bakteriološki nalaz vode može dovesti opet u pitku vodu. A hemijski, onda bi to nam malo veća procedura, što bi došlo do nekakve, ko moralo bi se uraditi, nekakva prerada vode, odnosno fabriku moramo napraviti vode da bi opet ona postala pitka. Iz vijeća mjesne zajednice navode da se stanovništvo ovoga mjesta do sada snabdjevalo sa površinskom vodom, sa postojeće pumpne stanice i 3 bunara dubine 9 metara. Sad ćemo mi iskoristiti, znači, infrastrukturu od pumpne stanice, znači struju, instalaciju staru, da bi mi prebacili sad, iako nam je mali kapacitet u sadašnjem rezervaru koji je od 26 kubika, znači on je ne da je mali, on je premali, mi ćemo sad pomoću načelnika i opštine pokušati da kupimo pumpu gdje ćemo probati odmah upojiti u potisni vod ovu novu bušotinu. Znači, nakon analize vode, kad mi vidimo kakva je voda dobra, ovo, ono, onda ćemo mi sad, to je mali posao, samo, znači, veliki, malo veća investicija, to je pumpa nekih 5-6 hiljada maraka da bi je uzeli, da ne bi osjetili u narednom ljetnom periodu, da ne bi osjetili tu redukciju vode. Planovi vijeća ove mjesne zajednice za narednu godinu su i da urade most i 900 metara puta koji će voditi do pomenutog vodovoda.
Prije toga, kako ističu u vijeću mjesne zajednice, završit će i svu potrebnu dokumentaciju, a vezano za imovinsko-pravne odnose.